Poštovani gledatelji Vinkovačke televizije, lijep vam pozdrav na današnji dan. Prije 22 godine Hrvatska je postala međunarodno priznata država. Tog 15. siječnja 1992. kada je Hrvatska postala međunarodno priznata, domovinski je rat bio u jeku, a gotovo trećina zemlje bila pod okupacijom tadašnje jugoslavenske vojske i srpskih paravojnih postrojba. Ova značajna obljetnica u Vukovarsko-srijemskoj županiji obilježena je molitvom za sve poginule koje su doprinijeli slobodi Lijepe naše i polaganjem vijenaca na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru. Sjećam se, bio sam u gradu Vinkovcima kada su granate padale svih tih dana pa i tada. Sjećam se nedoumice, straha ljudi, ali isto tako i veselja, priznanju. Sjećam se pogibije svih naših ljudi, branitelja, iz dana u dan. Da nije bilo naših branitelja, ne bilo Hrvatske. I normalno da mi danas, nakon 22 godine, 20 priznanja, da moramo to poštivati, da moramo uvijek o tome razmišljati i te temelje graditi Hrvatskom, tim čvrstim temeljima gdje su životi uloženi. Vukovar danas otprilike izgleda tako da, recimo, kad je dan državnosti, da nemamo predstavnika, zamjenika gradonačelnika iz redova srpske nacionalne manjine koji su ga birali kao svog predstavnika u gradu Vukovaru da položi vijenac ovoj državi. Znači, ako on ili oni ili bilo tko ne doživljava ovu državu kao svoju državu, onda je to veliki problem i to moramo biti iskreni i svjesni. Znači, ovo je naša domovina, ali je moramo popravljati demokratskim načinom da bude bolja i da bude kvalitetnija i za svakoga državljanina Republike Hrvatske. 22 godine poslije mnogi se s ponosom sjećaju međunarodnog priznanja Hrvatske, ali i s tugom komentiraju aktualno stanje. Iz Hrvatske se danas odlazi, na zavodu je vojska nezaposlenih, duguje se, gladuje i ne vidi bolje sutra. I upravo stoga danas 15. siječnja, 22 godine nakon međunarodnog priznanja Hrvatske, mnogi će reći kako je ovakvu nisu željeli. Ljepšu, bolju, uređeniju, ovo ne. Tako šta ne. Svuda je recesija, svuda je kriza i mislim da neke stvari bi se mogle promijeniti, ali mislim da to nije nešto strašno koliko je to. Ja sam zadovoljna u svakom slučaju. Ne, mislim da će biti bolje. Nisam ni u snu. Nikako. Sve su se tvornice pozatvarale, ljudi jednostavno. Čovjeku kada oduzmete pravo na rad, oduzeli ste mu pravo i na život. Sada se ubija praznim puškama. Na svoje tada priznate granice Hrvatska izišla tek po završetku mirne reintegracije Istočne Slavonije i Hrvatskog Podunavlja. 6 godina poslije priznanja, okruglim stolom pod nazivom Mirna reintegracija 16 godina poslije, u Vukovaru je obilježena ova obljetnica. Održana su predavanja na teme u potrazi za učvršćivanje mira u Istočnoj Slavoniji, značaj ostvarivanja krajnjeg cilja mirne reintegracije, trajnog mira, prepreke koje su zaustavile proces i mjere za njihovo otklanjanje i značaj kulture za rekonstrukciju poslijeratne zajednice. Pismo i jezik nikad i nigdje nisu, niti trebaju biti problem. Nažalost, ovdje su sredstvo koje je pismo i jezik pretvorilo u politički problem. Politički problem nije moguće rješavati drugčije osim političkim sredstvima. Naime, moguće, ali su drugi načini rješavanja krivi. Sigurno ima još pitanja koje su dalje ostala otvorena, koje trebaju da se reše, da se zatvore, kako bi normalno i dovdje dok smo stigli u, da kažem, u nekoj definiciji normalnog življenja u Vukovaru bilo sigurno bolje ili, kažem, isto kao u nekim drugim krajima u Republici Hrvatskoj. Međutim, bitno je istaknuti da je dosta toga napravljeno. Nastavljamo sa sportom. Nogometaši Cibali je danas su otvorili pripreme za proljetni nastavak sezone koji počinje 1. ožujka. Treneru Damiru Petraviću na prvu prozivku odazvalo se 30 igrača, među njima novopridošli Kiši iz Antinske mladosti, nekoliko kadeta i juniora, ali i igrača na probnom radu. Iz prošlo jesenskog kadra danas se nije pojavio samo Johnny Hajdukov igrač, ustupljen Cibali i do ljeta ove godine, koji bi se suigračima trebao priključiti do kraja tjedna.
Tako je, bilo je kontakata vezano za neku probu njegovu, ne znam sad kažem gdje je zapelo, u čemu je problem, ali sigurno ćemo tokom dana i to znati, pa ćemo znati, ali definitivno očekujemo ga na treninzima što prije. Na koncu još samo kratko o vremenu. Sutra će biti djelomice i pretežno sunčano. U noći i prije podne često magla koja se ponegdje može i duže zadržati. Najniža jutarnja temperatura većinom od -3 do -2, a najviša dnevna između 4 i 9 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, na kraju smo vijesti. Ostanite i dalje uz program vaše Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost i ugodan nastavak dana.